うなんですDa, došli su u kuću mu i izdali ga i otjerali ga tamo na Velepromet. Iz Veleprometa je stigao tamo di je i pronađen ga to. A koliko je to dana bilo, najvjerovatnije po znanju, mjesec dana nije bilo. I tako da se vodi, evo danas mi tek dozvali da je potvrđen da je on to. Sve ove godine niste znali ili ste slutili pretpostavljeno? Nismo znali dok nije sam to zadnji put i sad je to utvrdilo da je on to i... Kažete ujak, to je znači brat od vaše mame? Nije, to je brat od moga muža ujak. Aha. Ipak će dobiti sad svoju pomoću, da se to riješilo i da je to riješilo. Što biti sad ono u pomoću? Nije. Na onoj memorijalnoj radnici za prviranje u Vukovaru proveli identifikaciju dvije muške osobe civili sa područja Vukovara u nazočnosti njihovih obitelji. Naime, radi se o posmrtnim ostacima osoba koje su nestale 1991. godine, koji su ekshumirani 1999. godine na lokaciji Šarvizdola. Jasna je ovo poruka naše usmjerenosti u rješavanju svih sudbina. Ministarstvo hrvatskih branitelja unuke da daju što više uzoraka, jer biti ćemo tu i brži i učinkoviti. Poruka je ovo da Ministarstvo hrvatskih branitelja, bez obzira na zahtjevnost i stanje u kojem se nalaze u posmrtnoj ostaci nakon toliko godina, ustrajno utvrđivati svoj doprinos da se razriješi sudbina nestalih osoba. Možemo vidjeti da su oni angažirani na nekim drugim aktivnostima prema Republici Hrvatskoj, gdje svoje probleme, unutarnje probleme, pokušavaju prebaciti Republiku Hrvatsku, to im neće uspjeti. Pozivam, ukoliko postoje osobe koje imaju savjest da daju svoj doprinos, da daju informacije, da ih podijele s nama, mi ćemo nastaviti institucionalno, onako kao što smo to činili i do sada, angažiranjem svih naših resursa koje imamo u Republici Hrvatskoj, tragati za našim nestalim osobama.